gasi svjetlo. Iz daleka stižu laste. Za njima se sunce diže. Dan je duži, toplije je, proljeće nam danas stiže. Sa toplinom sunca, preko brda i dolina, pjev se ptica opet čuje, kao nekad iz davnina. Proljeće sa povjetarcem u dvorišta nam ulazi i kud prođe tud prosipa cvijeće mirisno po stazi. Preko rijeke pa do šume ušuljati će se tiho, zelenilom će svaku krošnju obojati blagi vihor. A vjesnici proljeća livadama i gorama podarit će novo ruho tkano žarkim bojama. Po livadi cvjetnoj magija se širi, bojama omamljeni dolaze leptiri. A kad prvi leptir dođe, ponos to je proljeća, jer za njime djeca stižu da napune igrališta. A ljuljačke i tobogani, klackalice i vrtuljci, kada žamor djece čuju, najljepši su im trenuci. Djeca igraju se i lovice, pa je vika i galama. Još od jutra sve do ručka, pa poslije ručka cijelog dana. A kad zlatno sunce zađe i kad svjetla se upale, kraj je igre, evo noći, svatko kući mora poći. Na grani u mraku jedna sova stoji. Prolaznike posmatra, korake im broji. I u mraku razmišlja što se danas bilo. Proljeće je stiglo, proljeće je stiglo.